Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam, mir i spas, pečatu svih poslanika, Muhammed, učitelju, koji nas je naučio da u teškim situacijama i u kriznim situacijama budemo odani dragome Bogu i krajnje odgovorni. Evo opet u oči petka, draga braćo i sestre, razmišljamo o tome kako se vjernik i vjernica trebaju ponašati u kriznim situacijama. Kada je vrijeme teško i kada su iskušenja i ispiti pred nama, moramo se vratiti onim temeljnim smjernicama i temeljnim principima kojima nas gospodar svih svjetova uči u svojoj objavi, kojima nas uči njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jedno od osnovnih pravila, i to je možda i prvi korak u našem sistemu vrijednosti, jeste وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Nemoj govoriti o onome o čemu nemaš znanja. Ovaj kuranski ajet nam govori kakav je pristup vjernika i vjernice životu. Mi govorimo samo o onome o čemu imamo znanje. Drugo pravilo koje je također izuzetno bitno u ovom vremenu jeste riječi uzvišenog gospodara فَسْأَلُوا أَهْلَ ذِكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Upitajte one koji imaju znanje, ako vi ne znate. Poštovati u ovome vremenu kompetenciju, poštovati stručnost, predstavlja poštovanje prema temeljnim istinama naše vjere. Stalno ponavljamo da je prva poruka bila ikra, uči, čitaj. S druge strane, ne poštujemo one koji imaju znanje i imaju kompetenciju. Danas, zato što je došlo do mas medija i došlo je do pojave i društvenih mreža, svako može govoriti šta želi i predstavljati sebe kao stručnu osobu. Posebno, evo, u vjerskim stvarima, u pitanjima zdravlja i zdravstvenog sistema, moramo se držati onoga što nam naše zdravstvene institucije, državne institucije, naša vjerska zajednica stavlja kao smjernicu. To je osnovni princip i kada poštujemo posmatrano sa aspekta odnosa prema životu, kada poštujemo stručnost, kada poštujemo kompetenciju, mi poštujemo opće pravilo i opće načelo koje imamo kao vjernici i vjernice. Također, kada smo izloženi krizama, trebamo znati da nas dragi gospodar duži onako kako je Merijem, majka Isa alejhi salama, gospodar joj je rekao huzi i lejki viđide i nahleti, o Merijem, zatresi palmino stablo. Merijemina ruka ne može zatresti stablo, ali nas učenjaci poučavaju da je razlog što je gospodar naredio Hazreti Merijemi da zatrese stablo, da nas gospodar nauči da u svakom stanju trebamo gledati da se maksimalno založimo i ostvarimo sve materijalne pretpostavke koje možemo u datom momentu. Kažu, uradi sve što možeš, kao da je to samo postoji, a onda se osloni na Allaha, osloni se na gospodara svih svjetova kao da ništa nisi uradio, svjestan da je gospodar taj koji daje rezultat. Sve što se dešava danas u svijetu je proizvod ljudskog osjećaja i ljudskog uvjerenja da mi vladamo životom, da mi vladamo odnosima, da mi vladamo medicinom, da mi vladamo svekolikim ljudskim odnosima. Evo gospodar dadne da jedan nevidljivi vojnik pokori čitave države, natjera ljude na izolaciju, dovedi nas u problem. Dakle, sve što možemo poduzeti, dužni smo da poduzmemo. A onda se oslonimo na Allaha Đelešanu kao da ništa nismo poduzeli, jer time jačamo svijest da je gospodar taj koji sve određuje. I na kraju, danas se mnogo govori o onome što je vrlo bitno u našem identitetu, a to je čistoća, materijalna čistoća. Čistoća ruku, tijela, odjeće, čistoća naših ulica, čistoća naših kuća. Međutim, u ovim kriznim situacijama zapamtite da dozivanje Allaha Đelešanu, govoriti nema Boga dragi gospodaru sem tebi, mi smo zaista sami prema sebi učinili nepravdu. Duhovna čistoća i čistiti naša srca, čistiti naše duše je jednako bitno, čak i bitnije nego imati ovu fizičku čistoću. Fizička čistoća će nam donijeti mir materijalni, ali jedino duhovna čistoća. Čistoća srca od svega što je loše, od loših želja, od požude, od svega onoga što nas udaljava od Allaha Đelešanu će nam donijeti mir i jednu psihološku stabilnost u vremenu kada nije lako u četiri zida
biti stabilan. Molim dragoga gospodara da nas sve čuva u ovim bremenitim vremenima i da poštujemo ono što nas je gospodar svih svjetova naučio, uvažavajući smjernice onih ljudi koji pokušavaju izvesti, evo i našu zemlju i sve one koji su ugroženi od ove bolesti na jedan salamet i u jednu sigurnost i bezbjednost.